Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas želim malo razgovarati o emotivnoj usamljenosti. Naime, jako često se govori o usamljenosti. Zadnjih nekoliko godina su stvarno u potpunosti promijenile, znači neki čak model života, život koji poznajemo i puno promjena smo nekako svjedočili i prošli i možda su nas sve te promjene i ostavile malo više izoliranima nego što smo htjeli i možda malo i usamljenima. Usamljenost je uistinu težak osjećaj zato što upravo usamljenost stvara taj osjećaj izolacije. Jer što znači usamljenost? Usamljenost znači nemam s kim podijeliti ono što je u meni. Znači, neko može biti, ja mogu biti okružena ljudima, međutim ti ljudi ne razumiju ono što ja govorim. Ne vidimo iste boje. U tom smislu, usamljenost nas stvarno stavlja u tu neku poziciju izolacije koja je nama teška zapravo na svakoj razini, zato što čovjek uvijek traži povezivanje. Mi imamo potrebu za drugim ljudima i mi imamo potrebu stvarati spone sa drugim ljudima. Emotivna usamljenost je onaj osjećaj kada vam se čini da je u vama, u biti taj osjećaj je vrlo, vrlo realan, znači u tom nekom osjetilnom smislu, da je u vama jedna duboka rana koja se nikako ne može ni zacijeliti i izliječiti, kao da vas stalno prati. I taj osjećaj i ta emotivna usamljenost je posljedica odrastanja u jednom, u nestabilnom domu, u nestabilnoj familiji, u nepredvidivom domu, u domu bez dosljednosti i bez strukture. Ovo je bitno zato što jako često ako ste, znači, završili emotivno romantično u disfunkcionalnom toksičnom odnosu, jako često to biva indikacija da su vam primarne spone jednako toksične, jednako manipulativne, možda čak i teže. Emotivna usamljenost koju mi osjetimo, a koja je posljedica odrastanja u nestabilnom domu, se manifestira kroz, recimo, onaj osjećaj da vaše potrebe nisu bitne drugima. Znači da drugi ljudi ne haju za vaše potrebe, da nikome u biti nije stalo jeste li vi zadovoljni, jeste li vi zadovoljeni, je li ovo ono što vi želite. To je u biti posljedica pozicije u odrastanju kada vi niste mogli artikulirati svoje želje i potrebe, odnosno ako ste ih artikulirali, niko to nije uvažio i nisu odgovorili na njih. U onom smislu, recimo, to mogu biti i trivialni primjeri. Recimo, vi kažete, ne znam, trebate kupiti haljinu za školu i vi kažete majci, ja želim žutu haljinu. I onda vama mama kaže, možda čak iz najbolje namjere, vam kaže, ma šta ti znaš, žuto tebi ne stoji lijepo, ti imaš tako lijepu crnu kosu, tebi treba, ne znam, crvena haljina. Dijete tu nauči da ono što želi nije bitno, jer je dobilo crvenu haljinu, bez obzira što je tražilo žutu haljinu. Tako da, ako ste roditelji, slušajte svoju djecu, ma koliko možda se to ne slagalo sa vašim ukusom, jel? Probajte sugerirati što je možda ljepše, ali uvažite želje, jel, svog djeteta. Također, emotivna usamljenost čini da u sebi vjerujemo i stvarno to postane naše unutarnje uvjerenje da nešto sa nama uistinu nije u redu. Znači, da nešto nam nedostaje, da nešto, da jednostavno nismo kao drugi, jednostavno da nismo toliko ni funkcionalni kao drugi i da jednostavno nam
uvjetno rečeno, stvari ne polaze za rukom sa tolikom lakoćom kako je to slučaj sa drugima. Međutim, to nije istina. Znači, mi smo savršene jedinke i savršeni ljudi upravo takvi kakvi jesmo. Međutim, ovo unutarnje uvjerenje je zapravo posljedica odsustva uvažavanja. Jer ako se vas ne uvažava u formativnim godinama, vi zapravo zaključite da vi niste vrijedni uvažavanja. Ako nisam vrijedna uvažavanja, znači da nešto duboko u meni nije u redu. Međutim, analizirajte činjenice ako ništa drugo. Jako puno toga je sa nama zapravo upravo tako kako treba. Ne jako puno toga, sve je upravo tako kako treba. Tako da nitko nije manje ili više vrijedan. Neovisno o onome što su vas možda, neovisno o porukama koje su možda u vas usađene. Također, ova emotivna usamljenost će činiti da tražimo pažnju. Da tražimo pažnju i da imamo onu sklonost animirati druge, ugađati drugima, znači da imamo sklonost stavljati druge potrebe drugih ispred svojih, a sve kako bismo stvorili vezu s tim drugima. I ma kako to sad možda zvučalo, znači tražim pažnju, suštinski nikada mi ne tražimo pažnju. Mi tražimo sponu koju ćemo izgraditi sa drugom osobom. Međutim, kada smo mi emotivno usamljeni, mi smo naučeni ne uvažavati, znači, naše želje, naše potrebe i stavljamo druge na prvo mjesto, znači postanemo, znači, ljudi koji ugađaju drugima i upravo stoga jako lako završimo u nereciprocnim odnosima, zato što upravo manipulatori će pristati, znači, na ovakvu postavku unutar odnosa, znači da se sve vrti oko njih i da se njima stalno ugađa, da se stalno uvažavaju njihove želje i potrebe bez da se uzmu u obzir, jel, naše želje i potrebe. Tako da, ma koliko tražili sponu, tražite reciprocitet u tim sponama, jer bez reciprociteta vi ne ostvarujete ni sponu. Mi se ne možemo povezati ako u odnosu nema reciprociteta. Odnos bez reciprociteta je jednostran i on jednostavno se nagne na jednu stranu, a i kao takav se ne može održati. Jel? Tako da, možda to je teško jer ste usamljeni, međutim, to je jedini put. Emotivna usamljenost također znači, i ovo je nešto što ja zapravo jako čujem, određeni element zavisti, zapravo često tu bude i iznenađenje, a poslije tu bude i zavist za tuđe, uređene, stabilne živote. O čemu se radi? Mi ako kao djeca odrastamo u nestabilnom domu, mi zapravo nemamo onaj uvid kako žive drugi ljudi. I odsustvo tog uvida traje sve dok nekako ne krenemo u školu pa se počnemo posjećivati slično i onda zapravo vidimo da znači naši vršnjaci žive opušteno, da naši vršnjaci, ne znam, se ne plaše šta će biti, ne znam, kada, ne znam, tata ili mama dođu doma. Da naši vršnjaci mogu tražiti stvari i dobiju te stvari. Dijete kada se suoči sa ovim istinama, prvo bude jako iznenađeno, znači to bude onaj osjećaj, juzar je moguće da ljudi, znači, i ovako žive, ali onda poslije, znači nakon tog iznenađenja i nakon usvajanja ovih činjenica, dijete zapravo osjeti i tugu, ali može osjetiti i zavist jer nema taj život. I sasvim nepravedno nema taj život, jer svi mi zaslužujemo jedan uređen, stabilan dom ispunjen ljubavlju. I kada nam on nije darovan, to zapravo ostavi traga u nama. I zato jako često
ljudi koji su emotivno usamljeni, oni su skloni sanjarenju, oni su skloni zapravo na neki način čak i prepravljanju uspomena. Znači, ja tu sad ne govorim o onoj disocijaciji kada ljudi zapravo zaborave događaje iz svoje prošlosti. Ja tu govorim o, na neki način, režiranju, jel, prošlih događaja, promjeni scenarija, znači uljepšavanju, znači svega onoga što je bilo u prošlosti, a kako bismo, znači, sami sebi stvorili možda neke lijepe uspomene. Ovo suštinski nije problem ako je osoba svjesna, znači što je sanjarenje, a što je istina. Međutim, ovo može biti otegotno ako osoba u potpunosti ignorira, znači, jel, realitete iz svoje prošlosti. Jer, ma kako to zvučalo, jedini put osloboditi se, jel, tereta starih obrazaca i nadići taj duboki osjećaj emotivne usamljenosti i prevazići to uvjerenje, de facto izbrisati to uvjerenje da nešto s nama stvarno nije u redu, je na način da se mi suočimo sa svim tim teškim činjenicama koje su ostale teret. Jer tek kada se suočimo, mi zapravo bivamo snažniji i moćniji od svoje prošlosti. A ako ovo slušate, vi već jeste moćniji od svoje prošlosti. Tako da, ako vam treba smjernica, pročitajte u opisu videa, znači edukacijske programe. Tako da, hvala vam puno na ovom razgovoru, hvala vam na vremenu. Ostavite komentare, dopunite, podijelite svoje iskustvo, podijelite svoje mišljenje. Hvala vam svima što ste tu, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!